Predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović uručuje priznanje odlikovanja pod stožernoj postrojbi za posebne namjene Gavran 2. Predsjedniče Milanović, zamolit ću vas da se obratite skupu prigodnim riječima. Izvolite. Dragi prijatelji, dragi domaćini, Hrvatice i Hrvati, stanovnici ovog prelijepog i ponosnog kraja, dragi domaćini, gospodine Radišiću, načelniče, gospodine Barbariću, gospodine Šoljiću, gospodine Kikaš, vi koji ste u 86. i 7. godini života još ovako vitalni, puni energije, tu energiju ste pokazali početkom rata kada ste u Hrvatsku u uvjetima embarga donosili ono što Hrvatska nije imala, bez čega nije mogla voditi rata, to je oružje, to je bilo po život opasno. I zato sve ovo danas veselo i zabavno što pričate zvuči pomalo lagano i neozbiljno u odnosu na ono što se stvarno tada događalo. Svi drugi, donosim vam, obično ne donosim pozdrave, ali jučer sam bio sa vašim zapovjednikom iz rata, Antom Gotovinom, koji me zamolio da vam prenesem njegove pozdrave i čestitke i njegov ponos za vas, pa to vam prilikom radim. Nikakav rat nije vođen za ovo odlikovanje. Mada je to tako stilski i produhovljeno rekao gospodin Barbarić. Naime, ovo odlikovanje jest određena vrsta iznimke. Postoje pravila i postoje iznimke. Iznimke treba opravdati. Ako iznimke postanu navada i običaj, onda postoje pravila i više nisu iznimke. Pravilo je da se odlikuju brigade. Ja sam prije 2,5 godine krenuo sa odlikovanjem hrvatskih brigada HVO-a, što do tada nije bilo učinjeno. Zašto nije učinjeno? Niti iz pakosti, niti iz neznanja, jer ne želim na svoje prethodnike saljivati to breme odgovornosti. Mislim da o hrvatskim brigadama i postrojbama HVO-a misle isto što i ja. Nije bilo vrijeme, nije bilo možda drskosti koja je tada trebala, ali sada meni je lakše. Ja radim nešto što doživljavam kao duh časti prema hrvatskim braniteljima, hrvatskim borcima za slobodu Bosne i Hercegovine, njihove domovine, ali i hrvatske domovine. Jer mi smo jedno. Jedno u dvije države. Možda je nekim ljudima u Hrvatskoj neugodno zbog toga. Možda se stide. A ja sam ovdje da vam poručim da smo na vas ponosni i da smo zahvalni za ono što ste dali Hrvatskoj. I da to nikada neće biti zaboravljeno. Vaša postrojba je sudjelovala praktički u zadnjoj operaciji tog teškog i slavnog rata u Južnom potezu. On je počeo kao što su i general Ademi i gospodin Barbarić, gospodin Krešić, general, govorili u zadnjoj kasnoj jesenjoj fazi rata, mislim na jesen, u simboličkom, ne u meteorološkom i klimatskom smislu, ali i u tom smislu, na nagovor i traženje naših američkih saveznika koji su to bili i koji su to i danas, koji nam doduše nisu tako puno pomagali, najviše smo si pomagali sami i najviše ste postigli sami. I zato čovjek treba biti zahvalan u životu. Čovjek je čovjek. Samo zvijer nije zahvalan i gleda svoje potrebe i svoje porive i nagone u tom trenutku i dalje od njega ne razmišlja. Ali realno govoreći, za te pobjede ste zaslužni i zaslužili smo samo mi. Pomoć je bila mala, patos velika, figa u džepu kao toljaga. Tako je što se nekih tiče i danas. Vaša postrojba je sudjelovala u zadnjim trenucima Južnog poteza. Bez tog Južnog poteza, bez pobjeda hrvatske vojske, što je ponovno dobro rekao general Ademi, nema Daytona. Tadašnji srpski protivnici i neprijatelji su imali garantiranih 51% i nikakvu teritorija i nikakvu motivaciju da sjednu za pregovarački stol, jer su držali više od toga. Američko, francusko, prije svega francusko, britansko i neka druga zrakoplovstva sa svojim čudima tehnike, letjelicama koje vrijede, odnosno koje se naplaćuju po stotinu i više miliona dolara po komadu, nisu uspjeli vojno razbiti mladića i njegovu vojsku. Uspjeli su prekinuti blokadu Sarajeva.
ne bi se centimetra, kilometra makli centimetra na karti da Hrvatska vojska, da Hrvatske slavne gardijske brigade i brigade HVO-a i brigade Bosne, armije Bosne i Hercegovine, države čiju ste himnu ovdje prvu izveli, nisu u tome sudjelovali. I ta himna, kao prva himna prije Lijepe naše na ovom skupu, pokazuje dobru volju i dobru vjeru, dobro raspoloženje i dobre namjere ovog naroda. Međutim, to su naše dobre namjere, ali mi imamo i potrebe. I za te potrebe se moramo jedinstveno kao država i nacija koja vi pripadate, hrvatska nacija na ovim prostorima, moramo se zajednički boriti ovoga puta ne oružjem, ne silom, nego upornošću, tvrdoglavošću, pameću, svime onime što, kako rekao ste, posjeduju gavrani, te ptice koje istovremeno izazivaju strah i strahopoštovanje, a mi kao ljudi i respekt. Moramo se boriti za svoje interese. Izbori su gotovi. Završili su. Sada će predstavnici hrvatskog naroda sami odlučiti s kim će i kako će. Tu, po meni, moj posao i posao hrvatske izvršne vlasti naprosto zastaje, jer ovo je vaša kuća i to su stvari vašeg intimnog prostora. Naš zadatak kao hrvatskog vodstva, kao matične države, znam da je to izraz koji kod nekih izaziva nedoumice i bojazan, nerazumijevanje, ali ništa više od toga, matične države, naš zadatak je da vi iz ovog materijala koji ste sada izborili na demokratskim izborima, iz ovog sukna, tkanja, možete tkati. Naš posao je samo da taj magazin ne bude prazan. Da imate od čega tkati. Na pola posla smo. Nismo postigli puno. Moramo postići to da nas se poštiva kao državu, jer nemamo nikakve komplekse i nikakvu krivnju, nego samo uzdignuto čelo i svijest o tome da postupamo pravedno, a nismo nikakvi pravednici i križari i borci za nekakve globalne ideale, nego za svoje potrebe i za svoje danas. I za ono trenutno, odnosno ono sutra naše djece koje će uslijediti. Kako to rade druge države? Vidjeli smo neki dan na primjeru Austrije, koja je samo na jedan dan priprijetila da neće dopustiti širenje šengenske zone, dakle, Hrvatska ne bi trebala ući u Šengen, ako se ne poštuju neki austrijski zahtjevi ili, kao što rekoh, potrebe. I mi imamo potrebe. Naravno, Austrija je već sljedeći dan rekla ono što želi da se čuje, čulo je se, tako se bori za nacionalne interese. To moramo raditi i mi. Ne kiniti, ne tlačiti druge. Ne se iživljavati na slabijima. Jer kako to izgleda, vidi se i u primjeru Bosne i Hercegovine, kad se brojniji u političkom prostoru nameće malobrojnijim. I to pokušava prikriti i zaogrnuti nekakvim visokim idealima i vrijednostima. Mi živimo ovdje danas i za svoje potrebe, ponavljam tu riječ, potrebe. Nacija i država služe tome da zadovolje potrebe, legitimne, civilizirane težnje svojih stanovnika, pripadnika tog zajedničkog prostora i zajedničkog puta. To je jedini bitan zadatak hrvatske države. Sve ostalo je tema za razgovor. Dragi prijatelji, dragi Hercegovci, još jednom vam želim sreću, zdravlje, ugodne zimske blagdane, Božić prije svega. Želim da se ovdje zadržite, da ostanete ono što jeste, a to je ponosan i neiskorijenjiv narod, jer ove korijene dubok i zdrav. I bez obzira na našu i vašu brojnost, mi ostajemo, mi ne nestajemo, mi smo ovdje i mi želimo normalan, zdrav suživot sa svojim susjedima, partnerima, bili to Srbi, Bošnjaci, u pravilu to je to, trećeg i nema. A skepticima, samo skepticima, jer skepsa je zdrava ljudska osobina. Skepsa je, netko će reći, konzervativnost. Konzervativnost, ako ima svoje granice i jasan racionalni okvir, nije loša stvar.
Ona te priječi od nepotrebne avature, srljanja, od puta koji naprosto treba preispitati. Da, skeptici, za skeptike imam razumijevanja. Za mrzitelje i hejtere nemam. Ima dosta skeptika prema vama. I prema onome što jest Hercegovina i što jest hrvatstvo u Bosni i Hercegovini, a proizlaze u pravilu iz neznanja, iz nepoznavanja, ne iz mržnje. Takvih ima i u Hrvatskoj. To su također moja braća i sestre, moji sugrađani, i njima poručujem da pogledaju malo oko sebe, poručujem im onaj stih iz pjesme koja danas ovdje nije bila pjevana: dođe da vidiš, dođe da se diviš. Živjeli!